Dobro, evo, dobar dan svima. Pozdravljam vas ispred Sindikata državnih i lokalnih službenika namještenika Republike Hrvatske. Danas smo održali sastanak svih sindikalnih povjerenika i koordinatora u tijelima sudbene vlasti i u državnim odvjetništvima. Razmatrali smo pitanje ovog petotjednog štrajka. Dakle, danas je svima jasno pitanje alarmantne situacije u pravosuđu. Svima je jasno da su ovi ljudi godinama zanemarivani i potplaćeni. Svima je jasno i postaje sve jasnije da veliki dio ove države, što građanstva, što poduzetništva, što oni koji pružaju usluge građanima, trpe zbog ovog zastoja. Dakle, još jednom upozoravamo, odnosno govorimo o tome da nisu krivi službenici, namještenici koji na ovaj način traže povećanje plaća, nego upravo ona druga strana koja još uvijek u ovom petom tjednu štrajka nema sluha za naše zahtjeve. S obzirom na to da nije ovdje samo problem vladajućih, nije ovdje problem samo ministarstva koje ne popušta našim zahtjevima, niti donosi nekakvu protu ponudu u smislu nečega što bi njima bilo u ovom trenu prihvatljivo za premostiti to razdoblje do donošenja uredbi koje mi isto tako podržavamo, kako bi se napokon pitanje pravosuđa jednako tako riješilo kao i pitanje drugih segmenata državne službe. Mi ovdje govorimo o tome da s obzirom da nema protu ponude, s obzirom na to da smo napravili nekakve svojevrsne analize, da smo pogledali situaciju u drugim državnim tijelima, da smo napravili usporedbe i sa državnom službom, odnosno sa MUP-om, da smo napravili usporedbe sa javnim službama, sa zdravstvom, sa školstvom, sa visokim obrazovanjem i drugim segmentima poput Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Uviđamo da su se dogodile bitne razlike u povećanju plaća tijekom prijašnjih godina za te ljude u tim sustavima, dok je ovdje pravosuđe ostalo na margini društva, na margini državne službe kao netaknuto u smislu takvog vida povećanja. Dakle, ono što danas mi ispred ovog sindikata zastupamo, svi povjerenici, svi koordinatori, svi članovi koji su još uvijek u štrajku, zastupamo da nas se izjednači sa tim službama, zastupamo u tom vidu povećanje i zastupamo jednaku startnu poziciju za donošenje uredbi i platnih razreda kojima će se definirati povećanje plaća, kako u drugima, tako i u pravosuđu. Nastavite štrajk. Mi smo danas odlučili da se sa štrajkom nastavlja, ljudi su čvrsto stoje pri tome da se treba na neki način premostiti ovo razdoblje, da se treba nastaviti sa štrajkom. Ustrajni su u tome, izdržali su 5 tjedana, nije nikome jednostavno, vjerujemo da nije ni jednostavno niti građanima, niti svima onima koji čekaju ove usluge. Međutim, tako smatramo da jednako tako nije jednostavno ni poslodavcu, ali to bi upravo trebao biti smjer kretanja prema ovome da se riješi, jer uzevši u obzir da nikome nije jednostavno i da svi trpe zbog toga, da poslodavac napokon pokaže volju, odnosno ministar, predsjednik vlade, da pokaže volju i riješi pitanje pravosuđa sada, kako bi se mogao nastaviti ovaj posao koji je na čekanju. Koje su daljnje sindikalne akcije? Daljnje sindikalne akcije mi ćemo danas, nadam se danas, isporučiti prema ministarstvu određene projekcije upravo tih usporedbi koje smo ova 2-3 dana analizirali, kako bismo došli do tog momenta da se napokon osvijesti s druge strane da se ovih godina nije dogodilo povećanje, a do tada će ljudi ustrajati, odnosno do tada će ljudi biti dalje u štrajku. Hoćete li insistirati na sastanku s premijerom? Mi smo prošli tjedan nakon našeg zadnjeg sastanka u ministarstvu poslali, apelirali smo da se dogodi taj sastanak i sa predsjednikom vlade. Mi ćemo i dalje ga pozivamo da se uključi u rješavanje ovog pitanja, da pomogne ministru koji ima jednako tako, osim volju riješiti ovu situaciju, ima volju i sklopiti takav jedan vid sporazuma sa našim sindikatom koji će nas uključiti u daljnje procese, kako izrade tih uredbi, kako tog savjetovanja, međusobnog savjetovanja oko tih koeficijenata, kako bi oni trebali izgledati, jednako tako i ovaj vid pregovaranja koji smo jednako tako tražili kroz ovaj štrajk. Zašto vas premijer izbjegava? Pa nisam sigurna je li nas premijer izbjegava. Dakle, ne bih to nazvala izbjegavanjem. Naprosto je dan mandat ministru da ovo riješi. Međutim, moje mišljenje je da je situacija sad svima jasna i da je toliko alarmantna i da je toliko potrebno
riješiti sa te instance da bi se zaista predsjednik vlade trebao uključiti na neki način, da li to direktno s nama u razgovorima, što je naravno i preporuka, odnosno i zahtjev nas kao sindikata, kao nekoga ko predstavlja ogroman broj ljudi koji su u štrajku, kako bi se ublažila šteta ovoga svega na kraju krajeva, da se i dogodi taj sastanak sa predsjednikom vlade.